teoretski sve je to lepo, ali ja ne mogu da hodam skupaj, znači da vidim uopće da hodam i da stavim psa u djetke knjige i da ga ovdje. To je onda vam pogodi, onda vidi kako da je tako. A sljedeći? Ne u radno vreme, samo to je posle rata biće. A sljedeći potpis će biti onda u tom sljedeću za mene žena traži. Možda je ona čak i da je. Thank you.
Kao borba za predsjednik. Tako. Odlično. Jeste, ali nije.